Valentina Papagna je iz Australije. Ona je kućanica i baka, kao već desetljećima prima poruke od djevice Marije Isusa, a pod vodstvom je svećenika i župnika. Valentinina priča je neobična, nesakidašnja. Naime, njoj su u sobu došli djevica Marija Isus s porukom za svijet: nemoj šutjeti, govori. I to nakon što je preminio suprug, a Valentina je u sobi molila krunicu žalosnog otajstva. Dok je plakala, bila sva u tuzi. No onda odjednom rastvara se strop sobe. Dolazi Isus i Marija. Od tada prima poruke. Prvo je te poruke skrivala, no onda je dobila uput od Gospe da ih ne smije skrivati, već dijeliti sa svijetom. A ovdje donosimo vizu koju je imala vezanu uz Međugorje. 27. rujna 2020. Valentina je napisala: jutro se pojavio Isus kao dječačić u pratnji mnoštvo malih anđela. Gospodin je rekao: ljudi trebaju slušati Međugorje. Međugorju će se stvari uskoro otkriti. 22. siječnja 2021. Valentina je imala viziju. Došao je po nju anđelu to na otvoreno polje gdje je bilo mnogo duša prema riječima Valentine. Te duše su molile da se za njih mole, te su joj rekle: Valentina, imali smo planove u životu, ali odjednom za dva dana smo se razboljeli i umrli. Nismo bili spremni i nismo imali vremena za pokajanje. Mnogo ih je, kako kaže Valentina, umrlo upravo od epidemije. Valentina je rekla: duše trebaju našu pomoć. Što ih više tješite, što im više dajete molitve i nade, molite za njih, pokazujete im da im želite pomoći, brže će napredovati. Kad molite za njih, dobivate milost od Boga i za sebe, ali i za njih. Nakon toga anđeo je rekao da još nešto treba vidjeti. Ušli su u zgradu gdje se našla velika grupa ljudi. No među tim ljudima bila je vidjelica Marija iz Međugorja. Marija je razgovarala s tom grupom ljudi, a Valentina je vidjela na stolu ispred nje dva lista papira s natpisima na svakome od njih. Anđeo pitao: poznaješ li je? A ona odgovorila: pa to je Marija Lunet iz Međugorja, ali živi u Milanu. Rekao je: slušaj što ima za reći. Ona je razgovarala s ljudima o napisu na ta dva lista papira. Podigla je jedan list, čitala s njega, a zatim ga spustila i podigla drugi. Na prvom listu bio je Presveti sakrament nacrtan bojama. Drugi list ima drugačiji dizajn, ali je bio zamućen, pa ne zna što je bilo. Ali postojale su dvije poruke i svaka imala slike. A Marija je rekla: želim vam reći, uskoro će Bog dati dva čuda koja će se dogoditi u Međugorju. Da ljudi povjeruju da je Međugorje autentično, da im dokaže da on tamo doista došao, dogodit će se. Dva čuda će se dogoditi u Međugorju da posvjedoče da on dolazi, da on zaista tamo dolazi. Ponovila je. Marija nije rekla koja će to čuda biti, ali ono što je vidjelica vidjela na listu papira bio je Presveti sakrament. Vidjelica je ovo protumačila na sljedeći način. Ona kaže da je Marija bila negdje na duhovnom sastanku i Valentini je dano da zato posvjedoči. Imala je privilegiju ovo vidjeti. Te tvrdi, možda ovo poruka o čudima koji dolaze u nekoj ne tako dalekoj budućnosti. Te je rekla: hvala ti Isuse za milost koja mi je dana da o ovome posvjedočim. Uistinu nevjerojatno čudesno nesvakidašnje fenomen. Valentina dobiva poruke, a o njoj možemo napraviti i više videa. Hvala na gledanju. Ako ti se sviđa, podijeli ga i lajkaj. Boži blagoslov tebi i svim tvojima. Ako vam se sviđaju epizode, molim vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način nam pomažete širiti Isusovu slavu. Srca hvala na svakom komentaru i svima vama koji ovo podijele dalje, jer na taj način nas YouTube prepoznaje i širi ove videe. Od srca vam svima hvala. Neka vas dragi Bog blagoslovi, vječno čuva, a za gor Gospe prati do vijeka. Amin.
It's time.